ekipa. Pozdravljam sve koji se priključuju na još jednu radionicu Herojka. Ja sam Stjepan Bešinić, magistar kineziologije i kondicijski trener svjetskih i europskih prvaka. Ja sam Ana Marija Križan, magistrica kineziologije i karate reprezentativka. Ja sam Ivan Martinac. Priključujete prvi puta na zajedničkom vježbanju. Kao što vidite, danas imam malo veće društvo. Ivan i Ana će danas raditi neke vježbe u paru, tako da je ovo izvrsna prilika da vi u obitelji motivirate svoje bližnje, braću, sestru, roditelje, da zajedno sa vama prođu ove današnje vježbe. Danas nam je jedna od tema stezanje. Opet ćemo raditi naglašeno vježbe disanja i neke tehnike prilagođene općoj populaciji. Znači, od djece do roditelja, do starije populacije, a pogotovo onkoloških bolesnika, ove vježbe su prilagođene za sve. Može ekipa, krenimo. Prvo ćemo raditi stezanje cijelog tijela. Možete stati raskoračan stav, ruke na prsa, duboki udah, izdisaj prema gore. Super, opet udahnemo, otvorimo prsni koš. I izdisaj prema sredini, sa pritom, tako, odlično. Znači, kod ovih vježbi stezanja, vrlo je bitno da se pokret radi polako, opuštajuće, smireno, da se ne radi na iscimavanje, nego da se pokret zadržava nekoliko sekundi. Možemo ponoviti još jedno. Hvala. Ovo je bila prva vježba istezanja u kojoj smo istezali cijelo tijelo, rameni, pojas, leđa, a kada smo išli prema dole, možemo još jednu demonstraciju istezati prema dole, krajnji položaj. Istežemo zadnji dio leđa i stražnji dio nogu. Hvala ti. Kada ste u paru, znači uvijek može jedan od suvježbača iskontrolirati pokret drugog vježbača. Ako je neka pogreška, moraš se pogrbiti u donjem položaju, pogrbi se, moraš mu asistirati, ima riječ ravne leđa, odlično, kuk nazad, ispruži ruke, nemoj grčiti koljena, hvalati. Znači, to su sve neke sitnice koje mogu motivirati i uz vježbanje odmah ispravljate i pogreške. Sad idemo na drugu vježbu koja je isto stezanje, stojite u paralelnom stavu, jednu ruku drugu dignete iznad glave i radite otklon u suprotnu stranu. Istežući cijeli ovaj bočni dio, znači mišiće rebrene, međurebrene i rameni pojas. Naravno, sve radite uz disanje. Udah na nos, izdisaj na usta, izdisaj neka traje duže od 5 sekundi. Ako sjedite vrtoglavicu, zaustavite vježbanje, sjednite malo, smirite disanje. Može još jednom. Hvala, jako dobro. Sljedeća vježba će nam biti disanje u mjestu, otvaranjem prsnog koša, izdisaj prema naprijed, i lagano usmjeravamo mišiće zdjelice prema naprijed. Može i to. Tako, odlično. Još ubacimo prema unutra. Tako, odlično. I još neki se traje malo duže. Otvoriti prsni koš što više. Pustite se, razmišljajte pozitivno, koncentrirajte se na pravilan pokret i disanje. Može još jednom. Super. Hvala ekipa. Sljedeća vježba nam je nadogradnja na ovu istu vježbu. Samo idemo korak prema naprijed u trenutku izdisaja. Može pripremiti se, ajmo udisaj,
lagano krenete prema naprijed. Može. Samo ponovite još jedan korak. Ok, vratite se lagano prema nazad, pa ću vam vježbu ponoviti još jednu. Da diše malo drugačije i taj dio pospješuje oslobađanja od strahova i od stresova. Hvala. To je ona poveznica zašto radimo ove radionice i zašto je karate bitan za onkološke bolesnike. Ok, idemo sad na sljedeću vježbu. Znači, sljedeća vježba je progresija na ove dvije. Radimo udah i iskorak prema naprijed i izdisaj. Tako, super. Još malo ubacimo kuk. Zdjelica prema naprijed. Samo radite, koncentrirajte se na disanje. Može još jednom. Kako se vidi češće da koji par disanja ima? Puno bolje. Puno bolje, ja. Odlično, opuštenije, koncentriranije. Tijelo bolje radi, spremnije za fizički napor. Dugotrajnije može izdržati trening. Eto, odlično. Upravo zato smo radili par vježbi disanja na početku, koncentriranijih, kako bi sad mogli ići na sve više ono što mi propagiramo, to je karate, borba protiv raka. Jel? Sad ćete biti u istoj poziciji, gledate prema ravno i okrećete se jedan prema drugom i radite udarac rukom prema naprijed uz izdisaj. Može? Jedan prema drugom. Super. Pa ponavljamo. Tako. Opet jedan prema drugom. Možemo prema naprijed, naprijed, prema kameri. Tako, ajmo ponoviti cijeli krug. Znači ovdje osim disanja radimo i na koordinaciji. Morate misliti na dvije stvari, na disanje, na koordinaciju, a svo to vrijeme biti opušten. Obitelji ili jednostavno uključite našu live radionicu i vježbate s nama preko kamere. Ok, sad ćete zauzeti paralelan stav, malo širi, jedna ruka prema naprijed, tako, super, udis
udisaj, ide samo jedan udarac naprijed, može, samo jedan, udisaj. Zateknemo ruku, izdisaj. Ajmo kada odišemo, otvori taj prsni koš, može? Tako, kroz usta, izdisaj, odlično. I na drugu stranu, odmah zategnemo malo više. Biće dovoljno. Sada ćemo ovo isto povezati, ali idu dva izdisaja i dva udarca. Može ekipa. Znači isto radimo, povezujemo dva udarca. Sada idemo prema naprijed, udarci prema naprijed, prednjom rukom, može, stavimo jednu nogu prema naprijed, udah, istovremeno iskorak i spružite prednju udarku ruku u udarac, može. Dakle, opet jedna vježba koja zahtjeva i koordinaciju, i disanje, ali istovremeno i opuštanje. Biće dovoljno, može vratiti se nazad, pa ćemo napraviti sa drugom rukom. Može još jedan. Biće dovoljno, može vratiti se na početak, odlično. Sada ćemo napraviti još blok AG ruke. Tako zadnji gornji blok, isto ćemo ga napraviti u kretanju prema naprijed. Može lijevi gard, desni gard, da nam molim te, tako, može izbog udah. Može vratiti se nazad, pa ćemo napraviti još jednom, krećete sa drugom rukom. Gard.
nazad. Pomoćna vježbica za održavanje ravnotežnog položaja. Možete se uhvatiti partneru za ruku, uhvatite se za podlaktice. Odlično. Podignite vanjsku nogu. Držite ovdje. 1, 2, 3, spusti. Odlično. Opet podignemo. 1, 2, 3, spusti. Sad će podignut nogu i polako svjesno narušiti ravnotežni položaj. Izbaciti nogu sa strane. Može? Ajmo udah. Podižemo koljeno. Ispružimo nogu sa strane. Otvori kuk. U redu. Ne trebate ispružati, samo ostavi ovdje nogu. Tako, spusti. Op, vrati. Za vas koji se prvi put susrećete sa karatom ili vježbanjem nakon nekog velikog perioda, dovoljno će biti samo podići nogu, otvoriti kuk i zadržati u toj poziciji. Može. Udar. Podignemo kuk, otvorimo kuk, zadržimo u toj poziciji, ne trebamo ispružati nogu. Odlično, vratimo dobro. Super. Sada će probati bez oslonca. Ako nemate partnera za vježbanje, uhvatite se za zid, za ljestve nekakve ako ste u dvorani, ili za nekakav držač, ili za jednostavno za kauč. Ili za stolac, jel? Može, sada ćemo to isto napraviti, bez držanja. Može, udah, podignemo vanjsku koljenu. Tako. Otvorimo kuk, samo zadržimo tom položaju i vratimo. Odlično, spustimo nogu dole. Možda još jednom. Jako dobro. Super. Evo. Hvala ekipa za današnje demonstracije. Nadam se da ste uživali i da ste već nešto naučili, pogotovo oni koji nas redovno prate. Ovo je već treća radionica. Ako ste vježbali i slikali se, stavite sliku na društvene mreže, hashtag heroik, također sve informacije oko vježbanja, ako imate bilo kakva pitanja za naš multidisciplinarni tim, gdje je fizioterapeut, doktori pulmolozi, fizijatar, kineziolog, psihoterapeut, ako imate bilo kakva pitanja, slobodno pišite, šaljite poruke u Messenger, na Instagram ili na www.heroik.hr. I te poruke će doći do stručnih ljudi koji će vam znati odgovoriti na to pitanje. Ekipa, kako je vam danas bilo? Trening je bio danas odličan i ove vježbe disanja pomaže nama, vrhunskim sportašima, pogotovo u trenucima. Odlučujući trenucima u borbi kad treba ostati smiren i fokusiran, tako da ove vježbe disanja preporučio svima vama da radite svaki dan koliko stignete. Pa, ja bih rekla da su vježbe disanja finese koje se rade u vrhunskom sportu, zato što u nekakvim ključnim trenucima gdje su sportaši pod stresom i gdje njihovo disanje se ubrzava, ovakve vježbe im pomažu da se oni smire, koncentriraju i da bolje poboljšaju svoju izvedbu i također da duže izdrže meč i također natjecanje će bolje odraditi. E, upravo je to poveznica između projekta Heroik i vrhunskog karatea. Sve one vježbe koje rade vrhunski sportaši na prilagođen način mogu pomoći i vama. Hashtag Heroik, vidimo se sutra 17.30, sutra sa vama Danijel Lučić i svjetski prvak Ivan Kvesić. Pozdrav! Hej!